Učinkovito gospodarstvo temelj je razvoja. Dobro to znaju u Zagrebačkoj županiji, čiji gospodarski pokazatelji rastu iz godine u godinu. No da bi oni bili još bolji, važno je čuti s kojim se sve poteškoćama poduzetnici, obrtnici i obiteljska poljoprivredna gospodarstva susreću u poslovanju. Upravo iz tog razloga županija već 15 godina organizira susrete gospodarstvenika. Stjepan Kožić, župan Zagrebačke županije, tom se prigodom osvrnuo na rezultate poduzetnika. Govorio o mjerama koje županija poduzima kako bi im olakšala poslovanje te ovogodišnjim investicijama županije. Osvrnuo se župan i na pritužbe nekih poduzetnika da im nedostaje kvalificirane radne snage. 15. put za redom, očito tradicija u Zagrebačkoj županiji da početkom godine okupimo sve gospodarstvenike i da prije svega čujemo što oni žele reći, na koji način je odnos Zagrebačke županije prema poduzetnicima, koji su problemi koji eventualno bi trebali riješiti ono što možemo mi i što je eventualno muči na nivou države Hrvatske, koji problemi i na koji način oni vide rješenje. Mi smo kad smo krenuli ovaj projekat razmišljali kako i na koji način uspostaviti jedne odnose sa poduzetnicima, zato jer mislimo da je uspješnost gospodarstva primarna i da ona onda realizira ukupni razvoj naše županije. Očito, evo je to do sad dobro funkcioniralo, nadam se da će to biti i danas i budućih godina. A ono što činimo, činimo prije svega svake godine da određene mjere budu prema poduzetnicima tako da iz samog proračuna izdvajamo evo značajnija sredstva kako bi pomogli njima, kako bi pomogli obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, odnosno svima onima koji se gospodarstvo na području Zagrebačke županije bave. Evo ove godine kroz proračun smo osigurali 78 milijuna kuna bespovratnih sredstava za razne potpore, poticaje, subvencije, edukacije i druge pomoći koje su namijenjene našim poduzetnicima. Mislim da to nije malo i da na taj način evo, ćemo sigurno biti od izuzetne pomoći. Ono što želim se prije svega zahvaliti samim gospodarstvenicima, jer rezultati koje daje ili koje pokazuje FINA su, nažalost, za 15. godinu, jer za 16. još nemamo, su takvi da pokazuju izuzetni rast prije svega i ukupnog prihoda, tako da je Zagrebačka županija u zadnje 3 godine pretekla i Istarsku i Primorsko-goransku i Splitsko-dalmatinsku županiju i da smo po ukupnom prihodu sada odmah iza grada Zagreba. Po izvozu također izuzetno rastemo, pa bih ja rekao da evo, vjerojatno dio tih potpora, dviju odnosa prema poduzetnicima koje stvaramo u Zagrebačkoj županiji su pripomogli da takvi rezultati budu. Ono što mislimo da je županija pripomogla ili na koji način to može činiti, to je kroz nekakva tri smjera, prije svega ko učinkovita javna uprava koje pomažemo na način da evo smo gotovo 24 sata na raspolaganju i da sve ono što je potrebno, posebno oko izdavanja građevinskih dozvola, to bude što kraće vrijeme i evo gotovo promptno ako su svi problemi prije toga riješeni. Dalje, ono što također mislimo da je bitno i čemu prije svega pomažemo, to je da kroz poduzetničke zone stvaramo uvjete njihovog ulaganja, da također tu činimo značajne napore da opremimo poduzetničke zone, da one budu spremne i da evo, njima bude taj prostor na raspolaganju. Ali bih također htio reći da ono što činimo, a to je posebno da ko županija iniciramo određene investicije koje se financiraju kako iz proračuna Zagrebačke županije, tako pomoći općina, gradova, županije, ali posebno iz fondova Europske unije. Niz je
takvih primjera i projekata koje radimo. Evo, preko 1 milijardu kuna investicija ovog časa. Mislim da je to značajno za njih, prije svega iz razloga što u tom času, evo, se otvaraju određena radna mjesta, mnogi kooperanti dobivaju poslove, a bez toga čini mi se da bi, evo, jedan dio takvih radnih mjesta ne bio realiziran. Konkretno, evo, ove godine u proračunu smo osigurali 47,5 milijuna kuna za kapitalnu izgradnju u školstvu. Osigurali smo da kreće investicija proširenje naše specijalne bolnice Naftalan, to je 43 milijuna. Evo, obzirom na loše stanje naših županijskih i lokalnih cesta, županijska uprava je digla kredit 50 milijuna kuna, pa su to dodatne investicije. Pa smo, evo, na sreću uspjeli kroz mjeru ruralnog razvoja naš distributivni centar dobiti 90% bespovratnih sredstava za izgradnju luo hladnjače koja je 27 milijuna kuna. A ono što bi bilo najveće i što je najveći iznos, to su praktički radovi koji bi trebali započeti u 9. mjesecu ove godine, to je regionalni vodoopskrbni sustav koji je bez PDV-a vrijednost 700 milijuna kuna, za koji ćemo 70% dobiti bespovratnih sredstava iz fondova EU, 12,5% državni proračun, 12,5% Hrvatske vode, ostalo bi bili 6% sredstva općina, gradova i županija. To je za istočni dio županije izuzetno bitno, to je pokriva taj vodovod 105 tisuća stanovnika i mislim da, evo, neki kažu, a što smo čekali do sad, obzirom na tu ogromnu investiciju, bez ovih EU fondova to jednostavno nije bilo moguće realizirati. Bili ste jučer u Pisarovini, dio gospodarstvenika tamo kaže da imaju problem s pronalaskom kvalificirane radne snage i zbog toga neki od investitora odustaju jer ne mogu ih pronaći. Što se može učiniti po tom pitanju? Pa evo, jučer smo bili u jednoj poduzetničkoj zoni u Pisarovini, posebno obišli jednu, čini mi se, izuzetno propulzivnu firmu, proizvodnu firmu, to su Kralj metala Alati i Kralj metala Kovnica, koja je, evo, prva zgrada otvorena 2014. godine. Danas su tri hale u proizvodnji, ukupno zapošljavaju 260 djelatnika sa mogućnosti i dalje izgradnje. Kažu, zaposlili bi do 400 zaposlenika. Ono što je problem u toj branži, naći adekvatne ljude koji prije svega kad dođu da znaju posao i da mogu to raditi. Ono o čem smo razgovarali, a to smo da probamo sa ministarstvom razgovarati o tome kako otvoriti u srednjim školama programe koje se nadovezuju na njihovu proizvodnju i koji bi onda po izlasku iz srednje škole bili ljudi koji su upoznati, koji znaju i koji su kroz praksu srednje škole bili u takvoj situaciji da bi mogli normalno nastaviti sa radom. Evo, to je ono što se nadam da ćemo uspjeti napraviti, jer smo već ranijih godina razgovarali i na nekim drugim mjestima, kao što je Vrbovec za mesare, pa smo ipak uspjeli postići da se određeni programi u tom smjeru mijenjaju. Uprava za ceste Bjelovarsko-bilogorske županije prošle godine krenula u program obnove i modernizacije županijskih prometnica. Program se nastavlja i ove godine, a više o njemu i projektu gradnje brze ceste od Vrbovca prema Bjelovaru rekao nam je župan Bjelovarsko-bilogorske županije Damir Bajs. Imamo znatan broj, dakle, prometnica koje su pod našom nadležnošću. ŽUC je imao, dakle, i dosta problema oko financiranja, mi smo morali napraviti neke promjene, restrikcije i, moram reći, interne uštede temeljem, dakle, odluka koje sam i ja donio, a to nam je to mogućnost da počnemo što svi želimo, asfaltiranje naših prometnica. Županijske prometnice još uvijek nisu u onom stanju koje želimo, ali 2016. krenuti jedan ciklus. Mi smo se asfaltirali 7-8 poteza, neki su i dosta dugi, i time smo zapravo ostvarili ono što smo htjeli. A to je da pokušamo riješiti onu situaciju u kojoj se još neki naši sugrađani nalaze. Naime, imamo još nekoliko naselja gdje nije bila asfaltirana prometnica koja je županijskog karaktera.
da smo imali loš asfalt, nego smo imali zapravo nikakav asfalt. Prošle godine smo dakle to započeli i ove godine ćemo to u cijelosti riješiti. I čini mi se da više nijedna prometnica pod našom nadležnošću neće biti u tom stanju. Mi smo asfaltirali prometnice gdje se spajamo sa drugim županijama ili gdje postoji dosta veliki promet. Ali posebno naglasak smo davali na prometnice gdje imaju naselja sa velikim brojem stanovnika koji imaju neodgovarajući asfalt, neka stari preko 50 godina. To smo napravili dakle, i u Čazmi, u Ivanskoj, ali to smo napravili i u Kapeli i mnogim drugim krajevima, jer zbilja čini se da je stanje u kojem je po ljeti imate prašinu zbog automobila koji prolaze, a po zimi bljuzgu, nije nešto što bi mi smatrali da odgovarajuće. Međutim, da bi to promijenili i ubrzali, išli smo još jednom novom mjerom. Naime, modelom 50-50, a to zapravo znači da je ŽUC raspisao javni poziv na koji se mogli javiti svi gradovi i općine. Oni financiraju na pola iznosa, pola financira ŽUC. Dali smo mogućnost otplate na rate, 24, ponekad i više, i zapravo time omogućili da ubrzano radimo na modernizaciji naših županijskih prometnica. Moram reći da otprilike polovica općina i gradova dalo već zahtjeva i oni su potpisani. To znači da ćemo imati jedan ciklus investicijski od gotovo 20 milijuna kuna. Ako znamo da će ŽUC i svojim sredstvima i dalje nastaviti asfaltirati, znači da ćemo imati jedan najveći ciklus zapravo uskoro pa u povijesti županije. Time zapravo tek stižemo onaj standard koji mislimo da trebamo imati i moram reći, da kad govorimo o tome, da ćemo dakle, nastaviti projekte koje su već započeti u 2016. godini. Samo vrijeme da ih i završimo. Kad smo već kod prometnica, ono što gledatelje, stanovnike Bjelovarsko-Bilogorske županije osobito zanima, gradnja brze ceste prema Bjelovaru. Moram naglasiti da smo dobili dakle jedan odgovor ministra prometa saborskom zastupniku koji je objavljen. A on govori zapravo da Hrvatske ceste i ministarstvo misle zapravo našu prometnicu svesti na dvotračnu cestu. Ja moram reći da sa time nisam niti zadovoljan, niti ćemo to mi prihvatiti. Zbog čega govorim? Zbog toga što kad govorimo o toj prometnici, dakle govorimo o prometnici Zagreb, Vrbovec, Bjelovar, pa kasnije za Viroviticu, spoj. Zapravo, auto je cesta koja je planirana kao autocesta, koja je ugovorena sa izvođačima kao autocesta i koja je izvedena u jednom dobrom dijelu prema nama kao autocesta. Prema informacijama koje mi imamo, gotovo 300 milijuna kuna je potrošeno u naš dio cesta. Dapače, svi oni veliki objekti, nadvožnjaci, sve to je već sve izvedeno. Ja smatram da bilo kakvo razmišljanje da se odustane od projekta brze prometnice koju podrazumijeva dakle četvrotračnu prometnicu je nešto što se ne može ni na koji način prihvatiti. Mogu reći da je razlika između dvotračne i četvrotračne je manje od 30% cijene, a u konačnici ono što je najvažnije, ja ću reći da Bjelovarska županija i Bjelovar ima državnu cestu koja nas spaja sa Zagrebom. Dakle, kako god zna, ovaj kraj zna da možete preko Rovišća takvom cestom doći do Zagreba. Nama ne trebaju dvije državne ceste. Nama treba brza prometnica. Bilo autoput, bilo dakle četvrtračna brza cesta kako je i predviđena ovim ugovorom. Moram naglasiti da ministar tim odgovorom je zapravo prešao i svoje nadležnosti. Naime, u strategiji prometnog razvitka koja je na snazi, jasno je predviđeno da do Bjelovara treba doći brza cesta. Također, u našem prostornom planu županije predviđena ili autocesta ili brza cesta. Dok se ne župan, mi to nećemo prihvatiti. Ja kao župan neću dakle, promijeniti niti prostorni plan. Možemo samo ultimativno zahtijevati, moram reći tu riječ koju rijetko upotrebljavam, da se ono što je napola gotovo i dovrši sukladno planu koji je već davno na snazi, i da u konačnici mi dobijemo ono što i trebamo, a to je brzi spoj sa Zagrebom, jednako rješavanje željezničke pruge Sveti Ivan Žabno-Gradec, koja će ove godine biti gotova, to je druga stvar koja nam nedostaje u izlasku iz prometne izoliranosti. A ukoliko se može napraviti autocesta od Zagreba do Dubrovnika, onda je vjerujem da Zagreb-Bjelovar je nešto kraći potez, napola gotov. I moram još reći da naravno
mi ne želimo da završi ta cesta u Bjelovaru. Mi želimo da ide prema Virovitici, jer mi ne želimo biti spoj koji veže taj dio Slavonije, ali i Mađarske na Zagreb i da postavimo tranzitni centar. Za početak bi bilo dobro da ministarstvo se predomisli, da promijeni stav i mi ćemo dati argumente koji jasno pokazuju da drugoga niti ne može biti. Župan Sisačko-moslavačke županije Ivo Žinić potpisao je dodatke ugovorima o partnerstvu na provedbi projekta Poduzetnički krediti 2016. do 2017. s predstavnicima 12 jedinica lokalne samouprave. Time je nastavljena provedba projekta Poduzetnički krediti i u 2017. a riječ je o jednoj od 8 poticajnih mjera iz operativnog plana poticanja malog gospodarstva i turizma u županiji tijekom ove godine, za koje je u proračunu županije osigurano 5 milijuna i 100 tisuća kuna. Moram biti zadovoljan i sretan što smo i ove godine u jednom ovako zajedničkom partnerskom odnosu odlučili poticati poduzetništvo i turizam u našim sredinama, u Sisačko-moslavačkoj županiji, u našim gradovima i općinama. Moram reći da kroz dosadašnju praksu u programu 2014-2015. godina fond koji je bio na raspolaganju od 100 milijuna, gotovo 95 milijuna kuna iskorišteno. To je jedan dobar pokazatelj koji govori da su ovi krediti itekako dobar poticaj za naše malo i srednje poduzetništvo. A rezultati kojim smo postigli, dakle, ovim kreditima, su doista veliki. Preko 300 radnih mjesta je sačuvano, dakle, jer bilo je dosta poduzetnika koji su koristili ove kredite za reprogram određenih svojih poslovanja, a preko 330 novih radnih mjesta je otvoreno. To je jedan dobar pokazatelj i s te strane. Nastavili smo praksu u prošloj godini i evo sada potpisujemo i ove dodatke sporazumu za program 2015-2016. U prošloj godini imali smo 14 prijava na ovaj naš program. Do sada je 12 prijava obrađeno i odobreno, dakle, tih kredita u iznosu blizu 10 milijuna. Imamo još veliki fond, gotovo 90 milijuna na raspolaganju u ovoj godini, ali moram evo reći da je natječaj za ove kredite bio raspisan u 5. mjesecu prošle godine, tek negdje krajem 6. su potpisani prvi ugovori, tako da pola godine smo samo imali u 2016. ali evo sada idemo puno ranije i vjerujem da će ovaj iznos biti dostatan za sve one poduzetničke ideje i kredite u ovoj godini. Svi znate da minimalni iznos kojim se financiraju ovi krediti su do najniži 50 tisuća kuna, a visina kredita nije ograničena. I to je jedna prednost u odnosu na neke druge slične linije, pa čak i ministarstva, bivšeg ministarstva poduzetništva i obrta, a sada gospodarstva, gdje su ograničeni limiti visine kredita. Pa evo, s te strane, smatram da smo kao županija, evo zajedno s vama, sa svim jedinicama lokalne samouprave, uspjeli napraviti jedan iskorak. U ovih 10 milijuna planirano je novo zapošljavanje 22 osobe. Dakle, evo, to je, svako radno mjesto je danas bitno za našu sredinu, jer znamo da nemamo previše radnih mjesta, pogotovo u manjim sredinama. Pa evo, s te strane, zahvaljujem vama, načelnicima, gradonačelnicima, koji ste prepoznali i prihvatili da budete projektni partneri. Ove godine projektni partneri su sljedeći gradovi: Kutina, Petrinja, Novska, Hrvatska Kostajnica, Popovača i Glina. Općine Lekenik, Lipovljani, Topusko, Donji Kukuruzari, Dvor i Majur. Dakle, ukupno 12
jedinica lokalne samouprave i 6 poslovnih banaka. Zagrebačka banka, Privredna banka, OTP banka, Erste, Steiermärkische banka, Raiffeisen, Austrija banka, Hrvatska poštanska banka. Dakle, 6 banaka, 12 jedinica lokalne samouprave i županija kao regionalna samouprava. Cilj našeg projekta je sačuvati, dakle, i ojačati konkurentnost postojećih poduzetnika, poticati nove investicije. Kao što znate, kamatna stopa koju županija daje je 1-2%, isto također i vi kao općine i gradovi, za proizvodne djelatnosti 2%, za uslužne djelatnosti 1%, pa evo, naši poduzetnici mogu ostvariti kamatnu stopu od svega 1%, budući su kamate negdje realne od 5-6%. Rok otplate je 10 godina i moguće poček od 2 godine. Dakle, jedna dobra linija koja omogućava poslovanje našim poduzetnicima. Ja ću reći, ovo je samo jedna od 8 mjera koja županija raspisuje i raspisani će biti i sljedeći natječaji za razvoj turizma, unapređenje turističke ponude u Sisačko-moslavačkoj županiji, to će biti iznos 500.000 kuna. Također ćemo raspisati uskoro i mjeru za razvoj malog gospodarstva, subvencija tradicijskim i umjetničkim obrtima u iznosu od 350.000 kuna, kao i mjeru gospodarske i ostale manifestacije na sajmovima. Tu imamo još i neke druge mjere, ja ih sada neću naglašavati, ali evo, sve je vidljivo na našim web stranicama Sisačko-moslavačke županije.